nakon žena muškarci. Znači, muška skupina ovaj puta dolazi iz Rokovaca, Andrijaševaca, kulturno-umjetničko društvo Slavko Janković. Zapivat će nam oni jedan drumarac, Đurđevska kišica i pjesmu Di su cure ponosne, za koje stihove glazbu napisao Josip Valentić. Pjesme vode Marko Božić i Mario Nikolić, a voditelj skupine Josip Neralić. Još jednom Slavko Janković, Rokovci, Andrijaševci. Trava pada, trava pada, po
sam.